Okay, evo, gospodine Reiner, što će kivat sutra od aktualca? Hoće oporba krenut sa paljbom? Ima li HDZ strategiju? Što će kivat od toga aktualca? Pa, ništa posebno, ništa drugačije nego ostali aktualci. Ja očekujem da će većina oporbenih pitanja biti usmjerena na predsjednika vlade, jer to diže rejting onima koji postavljaju pitanja, mislim da neće biti ništa različito od prošlog, pretprošlog i inih aktualnih prijepodneva. Ovo zasjedanje je do 22.3. Što su neki najvažniji zakoni koje HDZ planira donijeti u ovom periodu? Pa evo, mi ćemo već ovaj tjedan imati nekoliko važnih zakona, teško uvijek reći koji je važniji, koji je manje važan, ali možda koji su više eksponirani, ja bih rekao. Zakon o kaznenom postupku, izmjene zakona o kaznenom postupku, izmjene kaznenog zakona, zatim izmjene zakona o sprečavanju nasilja u obitelji, to ćemo imati već ovaj tjedan na dnevnom redu i o tom ćemo raspravljati, a jedan od sigurno značajnih zakona koji će doći, mislim, tjedan kasnije ili dva tjedna kasnije na dnevni red, biti će i on je identitetski jako važan zakon o hrvatskom jeziku. Dakle, bit će jedan cijeli niz zakona koji će ponovo ići na poboljšanje standarda građana, posebno onih najugroženijih, umirovljenika i tako dalje. Dakle, biti će jedan cijeli niz dosta važnih zakona koje ćemo napraviti u ovom sljedećem razdoblju. Je li ovo zadnja sjednica Sabora? Pa to mi je teško reći ovaj čas, mi ćemo vidjeti, vi znate i sami da izbori će biti ili u drugom ili u trećem tromjesečju ove godine, vidjet ćemo. Znači nije isključeno da je 22.3. na raspuštanje Sabora? Ne, ja to nisam rekao, ja samo rekao da će time završiti ova sjednica Sabora. Ovisno o tome kad će se Sabor raspustiti, kad će se donijeti politička odluka o tome, onda će naravno ćemo imati možda i sljedeću sjednicu, pa možda još jednu sljednicu, vidjet ćemo. Je li redoslijed izbora u super izbornoj godini parlamentarni, europski pa predsjednički? Pa to će reći naravno predsjednik vodeće stranke, Hrvatske demokratske zajednice, kad o tome donesu odluku stranačka tijela. Već je on nešto govorio o nekim izjavama da on planira pobijediti i na parlamentarnima i na europskima, a onda i na predsjedničkim izborima. Je li on zapravo tu dao naslutiti da je to te redoslijed? Pa ne bih rekao, on je samo pobrojao one glavne izbore koji će se dogoditi ove godine. A kad će se koji od tih, mi jedino što možemo pouzdano reći je da će biti 9. lipnja europski izbori. A za ostalo ćemo vidjeti. Jel se može pouzdano reći da će Andrej Plenković biti taj koji će predvoditi HDZ na izborima ako budu na jesen? U svakom slučaju, to je na njemu da to kaže, a sigurno nije na meni da govorim u nečije tuđe ime. Je li oporba u pravu kada vam zapravo prigovara da zašto dugovlačite s datumom izbora, da to nije korektno ponašanje, da se treba znati kad će biti izbori? Pa zna se kad će biti izbori. Oporba je to znala i prije godinu dana, i prije dvije godine, i prije tri godine. Izbori će biti u roku. Prema tome, ne znam, izgleda da oporba više apsolutno nema ni jednog jedinog argumenta, osim naravno vrijeđanja, napadanja i tako dalje, što je gotovo postalo, nažalost, uobičajeno. Pa ih sad se silno čude o tome što da hoće li biti izbori, ne znam, dva tjedna prije ili tri tjedna kasnije. Pa znaju kad će biti izbori, bit će. Jel
Ove godine će biti izbori. Bi li Ivan Anušić ili Gordan Jandroković bili dobri predsjednici HDZ-a ili čak predsjednici vlade? Svaki član HDZ-a bio bi jako dobar na svakom mjestu koje je predviđeno za njega. A dobro, ne baš na svakom. Ne, ali mislim, pitate me hipotetska pitanja, vi znate da ja na hipotetska pitanja uopće nikada ne odgovaram. Prema tome ne dolazi u obzir da neću odgovoriti ni na vaše pitanje. Zakonu o curenju informacija iz istraga, je li to zapravo onda može smatrati udarcem na slobodno novinarstvo? Ni u kom slučaju, to je jedna potpuno kriva, jedna lažna, neistinita teza, jedan spin koji se pokušava nametnuti od nekih političara, pa i nekih tim političarima bliskih novinara, jer to zapravo nema nikakve veze sa novinarstvom. Sa novinarima to nema nikakve veze. Novinari ni u kom slučaju ne mogu biti proganjani, kažnjavani ni ništa po tome, po prijedlogu toga zakona. Dakle, radi se samo o sprečavanju curenja informacija u onim fazama istrage naglašavam, postupka, dakle, koji nisu javni, koji su nejavni. Prema tome, po svojoj prirodi su oni nejavni već i bili. Samo što, nažalost, se to događalo i mi smo svjedoci da se to događalo već dosta dugo vremena. Niko nije postavljao previše oko toga pitanja, ali to je dovelo do vrlo ružnih situacija u nekim postupcima. Vi se vrlo dobro sjećate, a imena neću spominjati, niti ću spominjati slučajeve, da su neki ljudi doslovno bili životno upropašteni sa time da se a priori, prije nego što se čak i optužnica nekakva digla, bili prokazani kao krivi, kao, ne znam, korumpirani, ovakvi ili onakvi. Kamere su ih pratile do ulaznih vrata njihovih privatnih kuća, pri izlascima, snimale njihove obitelji i tako dalje. I onda je bio nekakvi sudski proces, kao što to treba i biti, i u tom sudskom procesu su potpuno oslobođeni. I nikome ništa. Kako kod nas, nažalost, sudski procesi jako dugo ponekad traju, ti ljudi su sve te godine bili zapravo bez posla, njihove obitelji izložene nekakoj javnoj osudi po principu ono haha, gdje ima dima ima i vatre i tako dalje, i nekim ljudima je doslovno život uništen i na kraju su oslobođeni i nikome ništa. Ali jasna podjela u tome što je nejavno, što je tajno. Na ovaj način i to nejavno postaje tajno. Znači ponovno uvodimo tajnost istine kao nekad. To nije potpuno isto, ta dva pojma nisu jednaka, vi znate da oni nisu jednaki, ali me pokušavate navesti na to da sad ja idem objašnjavati kao nepravnik nešto što je dosta dobro poznato, ja mislim i vama, a i javnosti, ali u svakom slučaju sam pojam nejavnosti kaže da to nije javno. Iz određenih razloga, da se olakša istraga, recimo. Ako cure podaci iz istrage van, onda ako je netko kriv, pa taj može to zlorabiti. Prema tome, mislim, ima puno razloga zbog kojih, osim ovih koje sam ja sad već spomenuo, zbog kojih jednostavno nije opravdano da se tolerira curenje podataka u onim fazama koje nisu javne. Naravno, kad se određene istražne radnje završe, kad se digne optužnica, onda stvar postaje javna i naravno sudski procesi su javni, osim ako nisu iz nekih posebno sigurnosnih razloga zatvoreni javnosti ili tako dalje, što se rijetko događa, ali u svakom slučaju meni se čini da se radi o nečem potpuno normalnom, nečem što je normalno u mnogim zemljama, a sad kod nas na jedan puta se postavlja pod znak pitanja zato jer smo zapravo prihvatili jednu praksu koja nije normalna. Pa
nije baš normalno da mi godinama ne bi saznali za neke slučajeve, jer znamo dobro koliko traju izvidi i istraga, pogotovo po pitanju potencijalne političke korupcije. Mnogi slučajevi bi ostali netaknuti i uopće ne bi niko ni znao za to dok se ne dođe do nekog sudskog postupka. Ne, vi miješate sudski postupak sa istragom. Istraga ako je nejavna, onda je nejavna. Samo ime kaže što je to. Jel? Prema tome, velim, to je bilo i do sada, trebalo biti do sada, ali nije bilo. Odnosno nije bilo, ajmo reći, sankcionirano. A sad će to biti. Kao i u mnogim drugim demokratskim zapadnim zemljama.